situaciju da moramo reagirati na rast cijena, prije svega plina i struje. Dakle, ovaj globalni porast cijena energenata izazvao je val poskupljenja u Europi. Cijena plina u Europi raste iz nekoliko razloga. Ovo su četiri točke koje smatramo da su relevantne da javnost sagleda zbog čega se ovo događa. Prvo, nakon COVID krize dolazi do veće potražnje i spremnosti nabave prije svega plina po većoj cijeni u državama Azije. Dakle, to je jedan od razloga. Drugi je Rusija, koja je jedan od glavnih opskrbljivača plina u Europi, možda postupno najvažniji, ima ograničenu proizvodnju i kao što znamo, sjeverni tok 2 nije funkcionalan.